A kako je stanje u ordinacijama obiteljske medicine? Je li realan plan sa upućivanjem na hitnu sa uputnicama iz ureda ili obiteljskih ureda i naravno obiteljske medicine? O tome razgovaramo sa Natašom Ban Toskić, predsjednicom koordinacije Hrvatske obiteljske medicine. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobro jutro svim gledateljima. Je li realno očekivati da se na hitnim odjelima gužve smanje tako da pacijenti dolaze isključivo sa uputnicama iz ordinacije obiteljske medicine? Pa rekla bih da uopće nije moguća koncepcija da se dolazi samo sa uputnicama. Jer svakom građaninu Hrvatske zakonom je zagarantirana hitna pomoć. Ako je nešto hitno, onda je hitno. Onda nema vremena za hodanje do ordinacije, čekanje na uputnicu i odlazak na hitnu. Problem su međutim oni pacijenti koji nisu hitni, a ipak odlaze na hitne bolničke prijeme ili zovu hitnu pomoć. Međutim, ovo što smo imali prilike čuti u medijima sasvim sigurno ne predstavlja nikakvo rješenje, ništa novo. Jer vidite, uputnica C2, pregled na hitnom bolničkom objedinjenom prijemu, postoji od 2013. I to pacijenti znaju. I mi joj koristimo u svom radu. Dosadašnje analize pokazale su da samo otprilike 15% pacijenata koji dođu u bolnicu dođu sa uputnicom. To sigurno nije greška obiteljske medicine. A da bi se problem rješavao sa našim cjelodnevnim dežurstvom, pogotovo je apsurdno iz dva razloga. Prvo, trijaža je sastavni dio posla. Neka se dosljedno trijažira kako u bolnicama, tako i u našim ordinacijama. Već tu će se problem smanjiti. Ako netko nije za hitnu, neka mu se kaže, javite se svojem liječniku u njegovo redovno radno vrijeme, jer kašalj od jutros ili bol u koljenu koja traje 3 tjedna sigurno nisu za hitan pregled nigdje. To moramo znati. A druga stvar je da problem se ne može riješiti s time da se ogroman pritisak iz jednog dijela zdravstva prebacuje na drugi dio zdravstva. Puno puta je KOHOM u javnosti izlazio, ima tome već 15 godina, sa problemom kadrovske devastacije u našim redovima, koja je sada dosegla jedne potpuno neshvatljive razmjere. Primjerice, mi imamo 210 liječnika starijih od 65 godina i 200 praznih ordinacija u kojima uopće liječnika nema. Nama je sada gotovo 900 liječnika od 2100 pred mirovinom. Zar će oni dežurati cijeli dan? I što u ostalom znači cjelodnevno dežurstvo? Te koncepcije u teoriji obiteljske medicine nema. Što je to cjelodnevno dežurstvo? Iz kojeg razloga bi se dežuralo? Po ordinacije rade od 7 sati ujutro do pola 8 sati navečer. Koje to stanje bi obiteljska medicina trebala rješavati noću? Koje je to hitno stanje? To nije za obiteljsku, onda je to za hitnu, jel? I tu se otvara cijeli niz problema. Tko bi platio uopće takva cjelodnevna dežurstva i koliko? Tko bi u tim dežurstvima radio? Mi danas nemamo dovoljno kadra za pokriti svoj redovni posao, a kamoli bolovanja i godišnje odmore od naših kolega. Brojimo nebrojene prekovremene sate koji nam nisu adekvatno plaćeni i mislim da je ovakva ideja unapred osuđena na propast. Potjerat će sve liječnike starije od 65 godina u mirovinu, a mladi neće niti dolaziti pogotovo. Kad govorimo o zdravstvenom sustavu, naravno da je obiteljska medicina uvijek u svim projektima se naglašava kao ključ, no spomenuli ste samo dio problema. Kako riješiti taj problem sa prije svega liječnicima u obiteljskoj medicini i koliko dugo bi trebalo da se taj problem barem pokuša riješiti? U ovom trenutku čini se da je proces potpunog raspada gotovo nezaustavljiv. Mi smo to trebali
početi rješavati još 10 godina ranije. Naravno, nećemo odustati. KOHOM, udruga, obiteljski liječnici ne mogu problem riješiti sami. Evo, mi ukazujemo na probleme, nudimo rješenja, stalno govorimo. Nije ugodno kontinuirano se konfrontirati sa vlasti, ali sa te druge strane nailazimo na gluho uho, na zid. To vidimo upravo prema tome što se ne događa ništa u pozitivnom smislu, nego same negativne stvari. Evo i ovaj posljednji primjer. Vidite, izlazi se u javnost bez ikakvih konzultacija sa novim radnim opterećenjem. Mi iz medija konstantno saznajemo da bi trebali raditi još i to, i to, i to. Ali što nam se nudi? Ništa. Novih liječnika nema. Niti sama, nažalost, više niti jednom mladom liječniku ne bih preporučila da dođe raditi u obiteljsku medicinu koliko god da volim svoju struku. Jel? A ono što bi se moglo napraviti odmah, to je drastično administrativno rasterećenje, od kojeg do sada nismo vidjeli ništa. Isto tako, drastično ulaganje u nove specijalizacije. Nije dovoljno reći mi smo osigurali sredstva kada na terenu ništa nije realizirano. Koliki je interes za nas? Vidite ovo, u cijeloj prošloj godini 13 natječaja je raspisano. U cijeloj Hrvatskoj. A ugovore o specijalizaciji potpisalo je 20 liječnika. Pa kako je to ulaganje u obiteljsku medicinu? Nadalje, mislim da je financijska stimulacija izrazito važna, kao i u svakom zanimanju, u svakom deficitarnoj struci. Dakle, potrebno je povećati plaće na način koji će doista privući liječnike u sustav primarne zdravstvene zaštite, a ne samo nominalno slijediti inflaciju, primjerice. Dakle, rekla bih da su dva ključna momenta. Administracija, rasterećenje i značajno veće financijsko ulaganje. Kad govorimo o plaćama i zapravo statusu liječnika, ne samo u općoj medicini, što očekujete od ovog sada postupka, razgovora, dogovora s vladom? Hoćemo li ponovo imati svojevrsni prosvjed i štrajk u zdravstvenom sustavu? Mislim da prosvjedi više nisu neka realna opcija, jer prosvjedovali smo već nekoliko puta. Jasno smo artikulirali svoje zahtjeve. Dobili smo obećanja sa najviše razine od samog premijera. Ta obećanja se nisu ispunila u roku, nisu niti do sada. Mi sa krajnjim naporom ostajemo optimistični i u nadi da će se ipak nešto promijeniti do kraja siječnja. Međutim, ukoliko do te promjene ne dođe, na Hrvatskom liječničkom sindikatu je, jer on jedini ima legitimitet za to, da donese odluku o pokretanju sindikalnih aktivnosti, a najvažnija od njih je i štrajk. Što se tiče pregovora o koeficijentima, što je neposredni povod štrajka, može biti, jel? Pa nema tu pregovora. Znate, odluka vlade o uredbi o koeficijentima je samostalni akt. Tu nema pregovora. Mi tu nemamo prostora više od onoga što smo do sada radili, a to je dati svoje prijedloge. Međutim, ti koeficijenti koji su predloženi nastali su u nekom nama nepoznatom laboratoriju političkom. Mi ne znamo na temelju kojih analiza i kojom metodologijom, ali u svakom slučaju jako je smanjen raspon plaća u javnom sektoru na način da se sada čini da je složenost poslova i odgovornost liječnika manja nego što je bila prije. Nismo zadovoljni s ovim koeficijentima i mislimo da u njima nema ništa poticajno za zadržavanje liječnika u sustavu, a upravo je odljev liječnika
osnovni problem. Stalno se smjenjuju svojevrsne ideje i ovo je jedna od njih da se zapravo neizdrživo stanje na hitnim odjelima pokušava riješiti uputnicama liječnika obiteljske medicine. Još jedna današnja tema na naslovnici jednih od dnevnih novina govori o novom projektu Ministarstva zdravstva. Ljekarnici će kontrolirati uzimaju li pacijenti terapiju. Kako vam to zvuči? Ne znam na koji način je to zamišljeno. Sasvim sigurno su ljekarnici jedna, ajmo reći, nulta točka ulaza kontakta pacijenta sa sustavom i oni mogu dati korisne savjete o pravilnom načinu uzimanja lijekova u motivaciji pacijenata i u praćenju toga da li redovno podižu svoju terapiju. A na koji drugi način bi ljekarnici mogli to kontrolirati, koje su njihove kompetencije, da li će oni raditi neke osnovne preglede, mjerenje tlaka, mjerenje šećera. U ovom trenutku mislim da je pitanje za ljekarničku komoru. Vjerujem da ljekarnička komora ima znanstveno utemeljene argumente za ovaj pristup. Nama, obiteljskim liječnicima, bi ljekarnici mogli uvelike pomoć. Recimo, i u podjeli metadonske terapije, u kontroli podizanja ortopedskih pomagala i cijepljenju, primjerice protiv gripe. I mislim da tu ima prostora za razvoj ovakvog koncepta. Hvala vam puno na ovim informacijama i razgovoru. Hvala i vama.